Evo, krenula je prva skupina juniorki na 800 metara. Vidjet ćemo sada kada djevojke uđu u djevojku, odnosno u zajedničku prvu i drugu stazu, kako će se to grupirati. Prepoznatljiv je dres Svetica, svijetlo-zeleni. Čak tri djevojke su iz Svetica. Prošli su prvi 200, dala 34 negdje. Jana Košak, Klara Babić i Magdalena Dubnjak za dodjelu medalja. 173, 170 i 1,67 nije bilo dovoljno danas za medalje. Evo prolaze u završetak prvog kruga, minuta i 10. Košak, Batik, Dunjak. Evo upravo su djevojke laureati na visu juniorke, znači Košak, Batik i Dunjak po 3 cm razlike, 173, 170 i 167. Posljednjih 200 metara za djevojke na 800 metara, vidjet ćemo koji će rezultat postaviti kao marku za iduću jaču skupinu i koliko je ovo vrijedno za plasman u planačici. Dvije skupine, ove skupine rezultati se zbrajaju. Evo zajednička fotografija, djevojaka u skoku u vis, čestitamo. A ovdje se smanjuje razlika, vidjet ćemo sada u cilju. Negdje oko 2.23, 4 će biti. Izgleda ovako, da, 2.23, 47. Pristižu jedno druge djevojke. 2.23.47 je rezultat koji pratimo za iduću jaču skupinu koji će vjerojatno biti prevladan, a evo vidite tu se borimo svako mjesto i za 5. i 6. i 7. odnosno za najbolji rezultat i djevojke završavaju